Nekada najprometnija autobusna stanica, ona kod Riječkog kazališta, zjapi prazna. Putnici će od danas autobus čekati u Ribarskoj ulici. Razlog je privremena regulacija prometa u ulicama Riva i Ivana Zajca radi rekonstrukcije željezničkog kolodvora Brajdica, zbog čega će sav teretni željeznički promet biti preusmjeren u centar grada. Takav prometni režim na snazi će biti do 2020. godine, a dnevno će tom trasom proći i do 10 teretnih vlakova. S time da je dogovor sa gradom Rijeka da se u dnevnom periodu broj tih vlakova svede na najmanji mogući minimum, a da se sve ostalo izvlači tijekom noći. Riječani podijeljenog mišljenja. Mislim, to nema smisla u centru grada da će biti dvije godine zauzeti, ne znam kakav je plan, kakav je njihov sistem, ali dvije godine zauzeti centru grada, jednu traku i za autobuse, za sve, mislim da nema tu baš neke pameti. Mislim da svi infrastrukturni projekti u gradu su dobro došli, naravno da izazivaju određeni kaos, ali izazivaju kaos ako se mi tako u startu postavimo prema tome, tako da mislim da se sve da riješiti. A riješiti će se tako da će se krajnja lijeva traka u ulici Ivana Zajca, koja se do sada koristila kao parkiralište, osloboditi za odvijanje prometa. To će se izvršiti u roku od nekoliko dana i nakon toga će i taj prometni trak biti u funkciji. Što se pješaka tiče, svi pješački prijelazi su i dalje u funkciji. Ograda je postavljena upravo zbog toga da spriječi nepropisno prelaženje pješaka, dodir sa vlakovima i tako, jer naravno tu je pojačana opasnost po pješake. Na neki način su pješaci usmjereni samo na pješačke prelaze, označene i semaforizirane pješačke prelaze u ovoj ulici. U funkciji je ostao i pješački pothodnik koji do sada nije toliko često korišten. Svi pretrčavamo cestu gore. Ali sad ćete biti primorani? Sad smo primorani, da, ograda je, to sam vidio tek danas. No u iduće dvije godine upravo će on biti najbolji i najsigurniji izbor za dolazak i odlazak pješaka s glavne riječke tržnice. Tu blizu radim, tako da ću koristiti definitivno. I mislim da je vrijeme da se polako ljudi nauče, da baš toliko ne pretrčavamo svi skupa, i ja sam. Privremena regulacija prometa najviše će ipak utjecati na promet na Riječkoj placi, strahuju prodavači. Zvonko ondje radi već 30 godina. Imali smo takvu situaciju, jedno to je trajalo dva mjeseca. Promet je bukvalno prepolovljen i to će nam i sada biti najveći problem zbog baš prepolovljen velikog pada prometa, davanja će nam ostati stvarno ista. Do preregulacije prometa, osim u centru grada, doći će i na Pećinama. U ulici Šetalište 13. divizije, zbog radova na samim portalu tog tunela, biti će mala devijacija prometa. Mi ne očekujemo da će to uzrokovati neke gužve. Iz Rijeka prometa sve građane tako mole za strpljenje i na pojačan oprez na cesti za vrijeme trajanja radova.